Prve subote proljeća tradicionalno se obilježava Dan narcisa, kojim se nastoji senzibilizirati javnost o važnosti ranog otkrivanja raka dojke i brige o vlastitom zdravlju. Udruga NADA s obilježavanjem ovog bitnog datuma kreće već sutra. Tako da ćemo mi u sklopu ovih narcisa isto tako sutra, u utorak 21. imati od 14.30 do 17. radionicu kako sam sebe drenirati, kako sam sebi stavljati kompresivne zavoje. Od 17 sati će u udruzi biti i psihoterapeut koji će progovoriti o brojnim temama koje se tiču žena, njihovog odnosa prema bolesti, ali i prema društvu. Ružno je reći da smo mi žene žrtve, nismo žrtve, ali mi same koji počinimo žrtvu, jer se žrtvujemo za našu djecu, za naše muževe, za naše roditelje. Kako se malo okrenuti sebi, misliti na sebe, jer nakupljanje stresova koje eto ga primamo na kraju manifestira se i bolešću. A bolest kojom se stres može manifestirati je svakako rak dojke, od kojeg boli svaka deseta žena u Hrvatskoj. Bilo kakva promjena u vidu kvržice, iscjetka, uvlačenja kože, uvlačenja bradavice je znak da se žena treba obavezno javiti kod svoga liječnika. Najbolja metoda ranog otkrivanja raka dojke još je uvijek mamografija. Mamografijom se mogu otkriti vrlo male promjene, veličine tek 1 mm, koje se ne osjete prilikom samopregleda i nisu vidljive na ultrazvuku. Ono što je bitno da se pozivaju žene od 50. do 69. godine, svake 2 godine. Znači žene dobiju na kućnu adresu poziv sa terminom i mjestom. A uskoro će ovaj pregled biti pojednostavljen za mnoge jer je Primorsko-goranska županija u procesu nabavke mobilnog mamografa. I na taj način bi se povećao broj lokacija gdje bi ta usluga bila dostupna. To je izuzetno važno kad govorimo o otocima i području Gorskog kota. Uspješnost izlječenja je svake godine u porastu, što zbog pravovremene intervencije, a što zbog napretka medicine. Jer nekad smo govorili o jednom raku dojke, pa smo govorili o hormonskom i nehormonskom raku dojke. Danas govorimo o de facto nebrojeno različitih oblika raka dojke i trudimo se svakoj ženi dati za nju primjereno individualno liječenje. Veliku ulogu u osvješćivanju javnosti i podršci osobama oboljelim od raka dojke imaju i udruge koje u petak i subotu prodaju narcise. U Rijeci će na Korzu biti udruga NADA od 10 do 14 sati.